Naš poznati književnik i nobelovac Ivo Andrić ovako je izjavio: sve su drine ovoga svijeta krive i nitko ih ne može ispraviti. Ali jao nama ako ih nećemo pokušavati ispravljati. Toista moram reći da sam izuzetno počašćen i neobično sretan da smijem biti večeras ovdje s vama. I posebice na ovoj 12. konferenciji, i to više nije tek neka konferencija, to je sad već institucija, ima nade. Lako ili lakše je nešto započeti, ali je strašno teško izdržati i ostati, iskoračiti dalje. I zato želim iz srca i punine duše da budemo još više, još bliže, još intimnije sa Kristom ovih dana. I tema je vrlo ozbiljna, apsolutno. Ne samo zato što sam jedini valjda u kravati, pa djelujem ozbiljno, čak mi Branko rekao skinije. Ja sam predstavnik one stare pastorske garde, koja voli lijepo izgledati kad se riječ Gospodnja propovjeda. Ali, s kravatom ili bez, više ili manje, je dobro ili nije dobro. No, s Kristom je jedino dobro i najbolje. I zato i večeras ovu temu, koja je toliko poznata već svima nama, kao i tema ljubavi, kao i tema opraštanja, to su toliko uobičajene teme koje slušamo cijeli život i mislimo, ima li tu što još za izreći? Pa uvijek ima, dakako. Ali znate, nije problem kada poznajemo nešto. Problem je kada živimo tako kao da ne poznajemo. To je problem. Djeca ili narod ili crkva svjetlosti u ovome mraku može biti tek onda kada hoda blizu sa Gospodom. A često se događa, kao što se molila jedna sestra u našoj crkvi: Gospode Bože, oprosti što živim kao da ne znam ono što dobro već znam. Vi ste naprotiv izabrani rod, kraljevsko svečenstvo, sveti puk, narod određen za Božju svojinu, kako bi razglasili slavna djela onoga koji vas pozva iz tame u svoje divno svjetlo. 1. Petrova, 2. poglavlje, 9. redak. Netko je s razlogom, čini mi se, izrekao upravo sljedeće: da je najveći razlog za ateizam, upravo da su najveći razlog za ateizam kršćani. Zašto? Zato što priznaju Boga i prizivaju ga svojim usnama, a poriču ga svojim životom. I to je razlog za ateizam. To je razlog da se Bog ne vidi i da Bog ne djeluje. Sjećate se one Kerumove izjave: svaki političar ima svoju cijenu. Ne dao Bog da se to odnosi i na nas. Naše dostojanstvo, naš kršćanski ugled, naše vjerovanje, naše svjedočanstvo ne smije doći u pitanju po niku cijenu. Ne postoje trenuci u kojima bismo se trebali dati prodati. Pa ne znam za kakvo bogatstvo, jer je sve tako plaćeno, najskuplje. Sam Bog je platio za nas tu cijenu koju nitko drugi ne može platiti. Cijelo nebo se oslikavalo u Kristu Isusu na križu Golgotskom. Tamo su bile raširene ruke
Tamo je bio zagrljen cijeli svijet. To je cijena. Netko je uzeo na sebe naš grijeh. Dakako, kada govorimo o svjetlosti i o svjetlu, tada ona mora stajati nasuprot tame. I promatrajući živote ljudi, promatrajući ono što se zbiva u Starom i u Novom Zavjetu, vidimo čak da je tama zapravo Božja kazna ili posljedica hodanja daleko od Boga. Jer tama nije bila u planu pri stvaranju svijeta, zato što je Bog svjetlo i u njemu nema tame nikakve. Činjenica da u vječnosti neće biti noći, upravo to i potvrđuje. Dakako, tama ne znači mrak, ona fizička prisutnost pojave mraka. Tama se pojavila kada? Nakon Luciferova pada. A Lucifer je svjetlonoša, ali je otišao od Boga. Potamnio je, zamračio se, pocrnio je do krajnje mjere. I anđeli koji su krenuli za njim protiv Boga su postali demoni tame, pali anđeli. Dakako, zato je svijet takav kakav je. Zato je zavladala smrt. Zato je zavladala pustoš i grozota strašna. Sjetimo se one pretposljednje noći Izraela u Egiptu. Tama je bila u cijeloj zemlji. 3 dana. Ništa se nije vidjelo. Zar se ne događa slično kada narod Božji ode u neposluh? I to se događa i ljudima koji kažu da vjeruju, koji otklizavaju. Iako se ništa ne događa onako, postoji otklizavanje. Neki su primijetili da žabu možete skuhati u hladnoj vodi. Zato što kada je stavite u hladnu vodu, ona neće pobjeći. I onda je postepeno zagrijavate. I neće primijetiti, počinje se navikavati sve dok ne bude skuhana. Tako đavo radi sa onima koji nisu na oprezu. Zato smo pozvani živjeti kao narod svjetlosti. Zato što Isus rekao upravo to, vi ste svjetlo svijetu. I nije moguće i ne treba sakrivati to svjetlo. To svjetlo ne smije se stavljati ispod poklopca. Zato što se ni grad koji je na gori ne može sakriti. Niti se svijeća ne pali kako bi se stavila pod stol, nego na stol da svjetli svima u kući. Skinite poklopce, pokažite se ovome svijetu, ispravite krivu drinu koliko je god do vas moguće. Kažu da su posljednje riječi velikog Goethea, on je bio dakako njemački književnik i svestran mislilac, upravo bile mehr Licht. Ne znam da li sam to njemački dobro rekao. Mehr Licht, što to znači? Više svjetla. Se tako kaže na njemački. Mehr Licht. Više svjetla. To su bile njegove posljednje riječi. Počeo je tamniti. Oči su mu postajale sve tamnije. I rekao je više svjetla. Budimo zato ljudi, kao što smo već i čuli, kojima nije neugodno živjeti u svjetlu, koji ne bježe i ne sakrivaju se, poput Adama, tamo negdje u sjenu. Došao sam u jedan hotel, zvao se Park, sada se sjećam, u Novome Sadu, imali smo na konferenciju, to je bilo na početku mojeg službovanja, možda negdje 89. ili 90. I ušao sam u sobu hotelsku, evo moram to reći, upalio sam svjetlo od kabine za tuširanje ili što je već bilo u WC, a ona se žohari razbijaše. Jedva sam to preživio. Svjetlo se upalo i žohari su pobjegli.
Kršćani ne smiju biti poput žohara koji bježe od svjetlosti. Ni pošto ne. Evo, nailazi mi još jedna zanimljivost. Nažalost, otišli smo k jednoj sestri u posjetu, moja supruga Melanija i ja, to je bilo još na samom početku, bilo je to pred kraj dana, svjetlo je bilo upaljeno, rolete su bile dignute, a kad smo mi ušli, ta žena je spustila rolete i ugasila svjetlo. Kaže, bit će ugodnije. Pa skoro i bilo, jer se nije taj nered toliko vidio. Znate, svjetlo razotkriva. I nije jednostavno živjeti u tom svjetlu. A u prvobitnoj crkvi, u prvobitnoj zajednici, kada su ljudi dolazili pred čin krštenja, tada su se javno morali odricati dijela tame. Zašto? Zato što su otpočinjali s Bogom u kome tame nema nikakve. To je novi pravac. To je novi smjer. To je onaj potrebit početak da se može nastaviti dalje. Tri dana, kaže nam riječ Božja, ljudi nisu mogli vidjeti jedan drugoga. I nitko se sa svoga mjesta nije micao, ali u mjestima gdje su Izraelci živjeli sjala je svjetlost. Izlazak 10. poglavlje, 23. redak. Kakav tekst, kakva li istina. Znate, ovdje se želi reći da se ljudi u tami ne vide. Ne vide se kako treba. Ne. Tako je jednako kada zavlada neka duhovna tmina. A u tami je sve moguće. Licemjerstvo, da. Lažna pobožnost, svakako. Život pod maskama, pa tako i tako se ne vidimo. Dobro smo sakriveni. To omogućava tama. Ali to je zlo. Zar ne? Jer tu nema napretka. Tu nema aktivnosti. On ne omogućava se bilo kakvo kretanje. Svi se čvrsto drže svojih pozicija. Svi. Jer ne vide dalje od nosa kada su u mraku. Koliko puta nam se upravo to događa. Iako smo djeca i narod svjetlosti, da ne vidimo dalje od nosa. Da smo se ukotvili u neke svoje principe, u neke svoje dogme, u neka svoja pravila, u neko svoje najispravnije vjerovanje. I ljudi su daleko. Ne prepoznajemo ih. Ne čujemo ih. Rabin je pitao svoje studente, djeco, kada prestaje tama i kada počinje dan? Kada počinje svjetlo? Studenti su davali različite odgovore. Pa kad na 100 metara prepoznaješ kozu, a ne misliš da je pas, na primjer, jedno od rješenja. I da ne nabrajam. Onda im je taj stari rabin rekao, djeco, slušajte me dobro. Kada susretnete čovjeka, ako u njemu ne prepoznajete svog bližnjeg i svog brata, onda ste u dubokoj tami. To je tako velika istina koja se događa i među nama. Mi smo ovdje svoji, pa zato slobodno pričam. Ali ne govorim ništa što vi već ne znate. Samo iznova i iznova želim, kao što je Branko i na početku rekao, da me Isus dotakne onom svježinom, onom zaraznom svojom ljubavlju. Ljubav koja nema kraja. Dok smo dolazili ovdje, brat Mikulić i ja, da smo razgovarali o 12., 13. i 14. poglavlju Prve Korinčanima. A 13. poglavlje je zapravo tumačenje 12. i 14. To nije prekid teme o darovima, o karizmima, nego to je upravo način na koji se karizmi mogu koristiti.
a to je kroz ljubav. Kad bi se i gore premještalo, a bez ljubavi, to bi bilo ona Coca-Cola Zero. Jel ima takva Coca-Cola? Nula, ništa, to ne vrijedi. I sve razdat siromacima, opet ništa, ako nema ljubavi. I najveća istina, koja u sebi nema ni trunke nečistoće, ako se iskaže i onako lijepo servira, bez ljubavi, to je ubojstvo. Tu života nema. Mi smo narod svjetlosti. A narod svjetlosti se prepoznaje po tome što je u njih izlita snaga Svetoga Duha, u njihova srca. A to je upravo ljubav koja se izljeva u nas, po kojoj je moguće živjeti sada i po kojoj će biti život sve i u vječnosti. A narod, vidite, baš prve kršćane, zbog te ljubavi, zbog tog života u svjetlu, je jako volio. Pa kako i ne bi? Kad su molili za njihove bolesne, pomagali siromašne, oslobađali one koje su mučile zle sile. Ljudi oko nas su puni predrasuda, pa i mi jednako tako možda. Ali najbolje se predrasude opovrgavaju životom, vjerujte. Ne samo mnoštvom argumenata kojima nedostaje praktična stvarnost. Idi i utopli se, a to nije ništa. Idi i nahrani se, pa gladan si. Kažu da kad je, to valjda nije istina, ali čuo sam neki dan, to je više štos, što bi rekli, kad je još Tito bio mlađi, dok mu ruke nisu klonule, pa je prolazio sa svojom svitom i vidio kako ljudi pasu travu. Pa što radite? Pa pasemo travu. Pa zašto? Pa gladni smo. I sada veliki vođa kaže, ma tamo ispred komiteta je puno bolja, zelenija i zdravija. Kažu nam izvješća iz Djela apostolskih, druga poglavlja, 46 do 47, kao što su svaki dan postojano, kao po dogovoru, bili u hramu, tako su po kućama lomili kruh i zajedno uzimali hranu vesela i priprosta srca. I hvalili su Boga i zato su uživali naklonost svega naroda. Nevjerojatan tekst. A Gospodin, Gospodin je svaki dan pripajao crkvi one koji se spasavahu. To je bio izazov na samom početku. Pripojenje crkvi Kristovoj, onih koji se spasavaju, onih koji su ugrabljeni iz tame i prenešeni u kraljevstvo svjetla, u kraljevstvo Krista Isusa Spasitelja. Zato i budimo narod svjetla, i budimo narod istine, budimo narod iskrenosti. To je Bogu ugodno. Ali i nama na blagoslov, a ljudima oko nas svjedočanstvo, pa i izazov. Zato svaka tama mora biti razotkrivena. Razotkrivena. Tko će je razotkriti, ako ne oni koji svjetle? Već u samom početku stvaranja, Bog je odvojio svjetlost od tame. Znate, razdvajanje svjetla od tame u našim životima mora biti svakodnevno. Kako se vam događa? Priznavanjem i ispovjedanjem svojih grijeha. Znate, grijesi znaju ostati zaboravljeni. I onda se talože. I stvara se mulj. I kaljuža. I žabokrećina. Imate grijehe za koje Biblija jasno kaže ne učini. Mi ih činimo. To su grijesi namjere. Ja ne vjerujem baš previše one grijehe koji se događaju u neznanju. Kaže, ne ogorčujte se, ne lažite, ne kradite, ne ovo, ne ono. Znate, ne vičite. Pa to ne radimo u nesvjesnom stanju. Ne, vidite kako smo svega toga svjesni.
Imate i grijesi koji su grijesi propusta. To su svi oni grijesi o kojima Biblija kaže da, učini to. Ljubi bližnjega svoga. Ljubi neprijatelja svoga. Blagosiljaj one koji te proklinje. Daj na žrtvu. Toliko toga učini. Znamo, čak kaže, ako dobro znate, a znamo dobro činiti, a ne činimo, to je već grijeh. Dakle, koliko tog svjetla božanskog u nama još više i više treba. U vrijeme kada je Eli bio svećenik u Izraelu njegovi su sinovi odlutali naprosto. No otac ih nije opominjao. Hrabro i onako kako je trebalo. I u hram se uvukla gadost, grijeh, nemoral. Tamo svakako mjesto. Zato nije bilo prva Samuelova, drugo poglavlje od 12 do 17. Kralj David bio je u sjeni, teškoj sjeni. Strašno je pogriješio. Svi čitamo njegove psalme. On nam je najobljubljeniji kralj. Ubojica, preljubnik, što sve ne. To je bio sve kralj David. Znate, i morao je Bog mu poslati Natana. Osvijestiti ga, pozvat ga pred svjetlo da se vidi. On je to valjda mislio da ima na to pravo, jer je kralj. I htio je to sve zataškati, sve to negdje u sjeni ostaviti, u mraku nekom da se ne vidi. A onda dolazi Natan i pokazuje mu Božjom riječju tko on jest, doista. I dolazi do pokajanja, i dolazi do oproštenja. Znate, najveća potreba, to je netko zapisao, ne znam tko, najveća potreba svijeta upravo jest za ljudima. Ljudima koji se ne daju ni kupiti, ni prodati. Ljudima koji su u dubini svoje duše pošteni i časni. Ljudima koji se ne boje nazvati grijeh njegovim imenom, pravim imenom. Bila je jedna emisija na Z1, možda godinu, dve unazad, i odjedanput vidim Juraja Kolarića, čini mi se da tako se zvao. Inače je bio moj profesor na Vlačiću i poznavali smo se. I sada on je tumačio neke stvari i jako puno citirao Sveto pismo i stvarno sve što je rekao kako treba i rekao je grijeh i ne možemo protiv toga, tako piše, jer bilo je o tome, o tim duplim brakovima i tako dalje, tim nezgodnim situacijama, no on je to ipak nazvao pravim imenom i rekao da to nikako ne može biti s ničim opravdano. Jer tako u Bibliji jednostavno nije zapisano. I ja sam pokušao ga nazvati i dobio sam ga direktno u emisiju. Nekako iz 50. put. I onda sam rekao, evo ja sam. Normalno da me nije prepoznao. Ali onda sam mu rekao, ja sam vaš student. I samo vam želim reći, sad sam kao pastor ovdje u Karlovcu i Dugoj Resi i želim vam reći bravo. Jer ste nazvali grijehom, grijeh pravim imenom, bez obilaženja. Točno ste rekli što piše. Čestitam vam. On se je toliko razveselio na toj televiziji. On je, vjerujte, postao je sretan kao malo dijete. Neko ga je pohvalio. Svaćate, i to javno. I drugi dan idem na benzinsku i tamo pristupi jedna žena i ja sam pumpao svoj bicikl i ona kaže, da li biste vi meni htjeli napumpati, ja ne znam kako s time. Ma rekao, nema problema. I odmah sam se predstavio. Ja sam tu, Ladislav Ružička, kako ste možda čuli emisije na radiju. Jo, jeste vi jučer na televiziji se javili? Rekao, jesam. Ona kaže, hvala Bogu, pravo ste rekli. Znate, nema situacije u kojoj ne možemo djelovati kada imamo izazov i u sebi poriv da činimo ono što je uistinu vrijedno. Ljudi nam trebaju čija je savjest čista i vjerna onome koji je za nas život dao. Jesmo li mi ti ljudi? Od Boga pozvani da svjetlimo u ovome mraku. Sad ću vam reći još nešto. Krajnje ozbiljno.
ako volimo ono što je sveto, mrzimo ono što nije sveto. Bog je sveti Bog. I mi smo opravdani samo po njegovoj svetosti i pravednosti, daru milosti. To je ono što ne smijemo zaboraviti. Koliko stvari, sada je pitanje, koje volimo, Bog mrzi. Koliko si dopuštamo onoga što Bog ne podnosi. Što kaže, to je grijeh. A pozvao me da budem njegovo svjetlo. Mi nismo spašeni zato što su tamo Rimljani i Židovi predali Isusa na križ. Ne, niti smo spašeni zbog toga što su mu stavili krunu na glavu. Ni zbog toga što je bio proboden, ni zbog toga. Nismo spašeni jer je on bio na križu. Spašeni smo, znate zašto? Spašeni smo zato što je Isus Krist dok je visio na križu preuzeo na sebe naše grijehe jer nas je tako ljubio. Nikakve dogme, nikakva pravila, nikakve poučke, nikako ispravno vjerovanje nije bilo na križu, nego Isus Krist koji je na sebe uzeo naše grijehe. Zato smo spašeni. Ja znam da me đavo svaki dan optužuje. I da ima pravo. Ne mora ništa lagati. Pa ja to znam da što ne valja. Ali znate što Isus kaže? Pogledaj moje ruke, probodene. Sve je plaćeno, on je moj. Naravno, ukoliko mu prinosim svoj grijeh i tako spriječavam da me tama preuzme. On je platio sve, iako je bio čist. Obukao se u našu tjelesnost, uzeo je na sebe i postao je čovjekom, da bi mi postali djecom Božjom. Braćo, draga i sestre, ako smo oni koji se možemo zabavljati u grijehu, ako možemo voljeti svijet i stvari ovoga svijeta, ako su naši junaci svjetovni ljudi, ako želimo izgledati poput njih i ponašati se poput njih, i ako prakticiramo stvari koji oni čine, ne hodamo u Božjoj svjetlosti. Ne. Alkohol, droga, cigarete, hodanje sa curama i sa dečkima je postala naša stvarnost. Rastave brakova. Skoro nema razlike između svijeta i nas, pogotovo na zapadu. To su činjenice. A trebamo biti narod svjetlosti. Kažu da je najvažnije poznavati Isusa. To nije najvažnije. Najvažnije je da Bog poznaje nas. One koje ne poznaje, reći će, odlazite od mene zlotvori. Jedan put je bio predsjednik Mesić u Karlovcu i sada bio sam pozvan od gradonačelnika na taj skup i ja nikad kod sebe nemam dokumente, niti novce, niti bilo tome nešto slično. Čak ovi kad me vide koji prose, kaže, a dobro, vi nemate kod sebe, vašu ženu ćemo pitati. I sada ja dolazim tamo, normalno policija identifikaciju traži, osobnu kartu. Nemam, ja to ne nosim. Ali gradonačelnik me vidio iz daleka i rekao je, pustite ga, sve je u redu, ja ga znam. I tako sam ušao. Znate, odlazite od mene, vi koji tvrdite da ste moji učenici i prizivate me kao gospoda, a ipak živite, kao da nikada nisam bio vaš gospodar, niti vaš kralj. Kao da vam nikada nisam rekao što trebate učiniti. To je ono. U tvoje ime smo činili ovo i ono. A on kaže, bježite od mene. Jer živite kao da me ne poznajete. To je problem. Postoje dva puta. I uski i široki put. Postoje dva stabla. Ali jedni idu u pakao, a drugi idu u raj. Jedni idu u nebo, a drugi su izgubljeni. Postoje oni koji priznaju Isusa kao gospoda i vrše volju Oca koji je na nebu,
I postoje oni koji priznaju Isusa kao gospoda, ali ne vrše volju Oca koji je na nebu, te odlaze u vječnu propast. Zato tu nema šale. Apsolutno. Mi jesmo po milosti spašeni, ali moramo biti s Kristom. Moramo se čistiti. Inače ćemo u takvoj tami hoditi i tako biti udaljeni jedni od drugih. Kao što je pitao onaj profesor: djeco, zašto, da li znate zašto se ljudi svađaju? Pa ima razloga zašto se ljudi svađaju. A on im je rekao: ljudi se svađaju zato što su daleko jedni od drugih. Kad bi se približili, lakše bi se čuli. A pazite da se tako ne udaljite da se više ne čujete. Pogledajte ljude koji se razumiju, koji se vole. Oni se šapuću, pa se razumiju. Čak ne moraju ništa reći, pa znaju. Koliko smo bliski jedni drugima. Koliko smo bliski Bogu samome. Koliko ga čujemo. Ili smo se već tako udaljili u nekim momentima, znate, jer što? Pa i drugi to rade. I tome slično. Znate, ne usuđujemo se uvijek živjeti u svjetlu. Upravo zato što to nije trend. Zato što bi nas neki ismijali. Zato što se ne bi uklopili. Zato što bismo bili drugačiji. Naš jedan dječak sada, eto za primjer, dobar primjer. Prošle godine su mu se roditelji krstili. I to je zanimljiva priča kako se on uopće, taj čovjek, njegov tata, javio, jer je imao bombu pod sobom i onda je dobio broj iz Gvatemale i tamo je jedan čovjek rekao: imam još jedan samo broj koji ti mogu dati, ako ti tamo ne pomognu, tada se ubije. I on je nazvao, u plaću, ja sam tam došao. Oni su sada kršteni, sad se taj njegov sin javio za krštenje, isto tako. I imali su u školi neke situacije, znate, gdje morate vi crtati, maškarirati se i sve skupa. A on je rekao: ne, ja to ne želim. Ja vjerujem u Isusa Krista. Ja sam baptista, kaže. Kaže: dobit ćeš jedan. Neka. I dobio je jedan. Ali se nije dao prodati za peticu. Ja se sjećam kad sam dobio jedan, jer sam rekao da čovjek nije od majmuna. To je bio peti razred osnovne škole. On mi rekao: to nije istina. Evolucija je upravo to načinila, da je čovjek postao od primata, od majmuna. Evo ti jedan. Znam koji je to profesor bio, zvao se Kolouh Otohar. Evo, čast sam si ga zapamtio. Ali ne smijete se prodavati za ništa. Znate, kada mi propovjedamo riječ Božju, ako za nju nismo spremni dati svoj život, onda nemojmo propovjedati. Onda nemojmo niti propovjedati. Apostol Petar, gledajte vi njega. Kako se on u jednom momentu pokolebao i kako je dozvolio sebi situaciju dvoličnog ponašanja. I onda mu kaže njegov prijatelj i brat, Pavao, i zapisano je to, i kaže: kad je Kefa došao u Antiohiju, ja sam mu se u lice suprotstavio. Petar je opominjao druge na ono što je sam radio. I zato kaže Pavao: on je naime prije nego su došli neki ljudi iz Jakovljeve okoline, jeo s poganima. Ali kad su ovi otišli, on se zbog straha, zbog obrezanih, poče povlačiti i kloniti. Njemu su se u pretvaranju pridružili i ostali Židovi, tako da je njihovim pretvaranjem bio zaveden i Barnaba. Ali kad sam vidio da ne idu pravo prema istini evanđelja, Kefi pred svima rekao. Znate, ovo je isto jedna dobra situacija gdje one ljude koji su van, ispred, pred svima treba opomenuti. Bratu priđi na samo. Ako te posluša, dobio si brata. Ali oni koji su javno izloženi, oni moraju trpiti i javni ukor. Pred svima, rekoh, ako ti koji si Židov živiš poganski, a ne židovski, kako možeš siliti pogane da žive židovski? Znate, Bog je Bog čistoće, Bog reda. I on je odmah pokazao kako crkvu želi. Na primjeru Ananije i Safire. Pa taj primjer je strašan. Ali vrijedi i vrijedit će do trenutka Kristova dolaska. U dijelima 5.1 do 11 je to zabilježeno. Gdje je bila greška? Pa nije bila greška u tome što
što su Ananija i Safira, što nisu dali sve, nego što su se pretvarali da su dali sve. To je siva zona. To je siva ekonomija. Htjeli su se prikazati onakvima kakvima zapravo nisu. To je lažno svjetlo. Ma nije to crno, a nije ni bijelo. Najgore je ona mješavina. Tu đavo ima najboljeg prostora, zar ne? Sivo nije Božja boja. Mi smo narod svjetlosti. Sivo je mješavina dvije prirodne boje. I u duhovnom smislu sivo je mješavina svjetla i tame. To ne može biti među onima koji su narod svjetla. U sivilu se može vjerovati u Boga i vjeruje se u Boga, a istovremeno se klanja lažnim bogovima. Koliko tih božanstava kršćani imaju, kojima se svakodnevno klanjaju, zar ne? Bog zabranjuje mnoge stvari koje su grešne. Naziva ih stvarima smrti. Veliki strah kad su vidjeli što se dogodilo sa Ananijom i Safirom, obuzeo je cijelu crkvu. Da, i mora obuzeti, jer sud počinje od crkve Božje. Ako crkva nema poštovanja i strahopoštovanja prema Bogu, kako će ga ljudi izvana imati? Zato je respekt te crkve bio velik. I vjernici su u istinu živjeli tako da su omogućili da Duh Sveti djeluje i da se događaju nadprirodne stvari, čudesna djela. Malo je neobičan ovaj odlomak i jednostavno je poseban. Mi, ljudi ovoga vremena, navijamo da se ljudi pridruže crkvi, da se spasuje i pokušavamo nekako na njihov način im prići. Ali kaže nam Sveto pismo da od ostalih nitko se nije usuđivao doći k njima blizu, a narod ih je visoko cijenio i sve više vjernika, mnoštvo muževa i žena, pridruživalo se Gospodu. Djela 5.13-14. Na prvi pogled je to jedan kontrast, jedna nelogičnost, jedan apsurd. Što je situacija bila ozbiljnija, što je bilo teže, što su bili u većem svjetlu, što bi se reklo, i ne. Teško je ući među njih. U toj zajednici su se počeli događati upravo velika obraćenja. Sve ljudi više i više dolazilo Bogu. Što su ljudi bili bliže Boga, što su bili čišći, što su bili oni koji su živjeli tu riječ, što su bili neprihvatljiviji za grijeh. Sve više ljudi dolazilo, evo, k njemu. Kršćanstvo našeg vremena pokušava krivim metodama doći do ljudi. Pogledajte Lota, sjedio je na gradskim vratima. Da bi netko sjedio na gradskim vratima, to znači da je bio sudac. Znači da se morao prilagoditi tom svijetu i tom narodu, da ga uopće prihvati, pa on je bio stranac. I kad mu dolaze anđeli i kažu suštu istinu, on ju prenosi tako kako je treba prenijeti, a oni kažu, ej, čekaj, pa nemoj nas praviti budalama, pa ti si jedan od nas, pa su mu se smijali i propali. On ih je ubio, jer je živio na način kako nije smio živjeti. I kada je rekao istinu, oni mu nisu povjerovali. Imamo u istinu jedinu istinu. Ali ako je ne živimo, tada ona je laž i ljudi je ne prihvaćaju. Duhovne su vrijednosti vječne i ne podliježu promjenama, nikakvim, vremenskim ili kulturnim. Umjesto da se okrećemo trendovima našeg vremena, trebamo se okrenuti prema Bogu i njegovoj riječi. Sve ostalo će proći, a riječ Božja neće proći nikada. I zato sve što se crkva više približava i pridržava Božjih principa, narod će nas više cijeniti i k nama prilaziti. Budite u to sigurni. I ugled je rastao među ljudima baš zato što su bili blizu Boga. Crkva Božja mora biti faktor koja jasno razlikuje što je svjetlo i što je tama. Kada je Jošua prešao rijeku Jordan, što je rekao? Ja i dom moj služit ćemo Gospodu. Mi smo se obratili, krstili smo se pred Bogom, pred paklom i pred crkvom, smo rekli da, vjerujem. To je učinio Jošua. Prešao je, došao je u obećanu zemlju i tada je rekao iznova, ja i dom
moj, služit ćemo Bogu. Gledajte, kada razgovaramo, kada kupujemo, kada prodajemo, kada učimo, kada radimo, kada oremo i to karimo, mi moramo iznova i iznova izreći: vjerujem ti, služit ću ti, tebi Bože. Znači da ću govoriti istinu, znači da ću pošteno naplatiti, znači da neću muljati u svakom našem životnom trenutku. Mora biti iznova ono: tebi ću služiti kroz ono što činim u imenu Isusa Krista. Kako se oblačim, što jedem, što pijem, koliko pijem, s kim idem, s kim se družim u imenu Isusa Krista. To moram činiti ako želim biti dijete svjetla. Zato pomno pazite kako živite, ne kao ludi, nego kao mudri. U viktorijansko vrijeme, znate koje su žene bile najpoželjnije za žene? Bez obzira na sloj, bilo to među bogatim muškarcima ili među siromašnima. Koje su žene, odnosno žene koje su se bavili određenim zanimanjem, su bile najpoželjnije za udati? Znate koje? Mljekarice. Zašto? Jer su bile čiste, jer su bile uredne. Proizvodile su sir i proizvode od mlijeka. Moraju biti čiste ruke, uredno odjevene. E, to je dobra žena. Čisti kršćani su poželjni, vjerujte, i primjereniji za kraljestvo nebesko. Vi ste sol zemlje. Ako sol obljutavi, čime će se ona osoliti? Više nije ni zašto, osim da se izbaci van i da je ljudi pogaze. Vi ste svjetlo svijetu. Nije moguće sakriti grad koji leži na gori. Zato se svijeća ne žeže da se stavi pod varičak, nego da na svijećak, da svijetli svima u kući. I vaše svjetlo neka zasija. Zasija pred ljudima da vide vaša djela ljubavi te slave vašeg Oca nebeskog. I evo za kraj. Što je Isus rekao? Izložio sam vas pred svijetom. Ljudi vas gledaju jer sam vas ja učinio prizorom. Vi ste svjetlo koje ne smije biti sakriveno. A dakako, jačina naše svjetlosti ovisi o blizini hodanja sa Isusom Kristom. Zato ustanimo. Ustanimo i svjetlimo. Ne stidimo se evanđelja. Netko je tako molio. Ne plašimo se svoje nemoći. U Božje sposobnosti se uzdajmo. On je naše svjetlo. On želi svjetliti kroz nas. Zato što je jedina nada ovome svijetu upravo crkva Isusa Krista, koja je čista, koja je obnovljena, crkva koja je puna svjetlosti, crkva koja je pozvana da osvjetli spoznaju slave Božje na licu Kristovom. Njemu slava i njemu čast sada i u vječnosti. Amen.